Lijep pozdrav. U današnjem videu šijemo jednu kapu za curice ili djevojke, žene, kako god. I ona ima iza otvor za rep. Znači kapa je sa dva lica ili kako je ovdje zovu boni. Znači bit će duplo platno, to jest na dva lica i unutra i vana isto. Treba vam zato u obim glave, u ovom slučaju kod mene će biti 56 cm, znači širina 56, u duplom znači 28 i dužina ja sam stavila 55. Vi stavite dužinu, normalno izmjerite od čela do iza vrata koliko vam treba, plus znači dodatak tu gore gdje će vam biti taj otvor na kapi kroz koji možete provući kosu. Znači ja sam izmjerila 28 cm. Čekaj, imala sam i ovaj metar pa da vam pokažem ovako. I dužine će biti 55 cm. I to ćemo sada osjećamo. Radit ćemo sve na kućnoj mašini sa fake overlock stopicom, tako da vidite da može se raditi bez overlock. Ovdje ćemo osjećati ovaj dio, pošto je ovo kraj platna i tu je dosta tvrda, obljepila i to se osjeća. Okrenut ćemo lice na lice. Ili što kažu švabo, desno na desno. I sad. Na jednom dijelu trebate ostaviti otvor, znači ocrtate sebi ovako, tu gdje će vam biti otvor. Ovako. I sad prošijete ovaj dio. Ja ću sada prošijem. Time da moram prvo uključiti mašinu, sve pripremiti, promijeniti konac, pa se vraćam. Ovako, ja sam stavila da vam pokažem kako možete i s ovom stopicom raditi, što je bila za slijepi bod. Znači stavite stopicu i ona vam ovdje ima taj graničnik, tako dok radite cik cak i sve, platno vam se neće pomjerati ispod. A od programa možete uzeti cikcak, znači široki i uži, to nebitno, imamo ovdje kod mene ima i sedmica i osmica, devetka, znači sve možete koristiti ko fake overlock. On može i 17, gledala sam da neko radi i sa ovom 16-kom, više ko ogradica, znači možete razne uzeti za šivanje. Ja ću uzeti ovu sad sedmicu, to jest osmicu, da s gornje strane ide znači ko ravan put, pa onda svako toliko prebaci slično cikcako. I možemo polako krenuti sa šivanjem. Znači bod mora biti rastezljiv zato što je i platno jersey rastezljivo. Na početku polako krenite, pošto ne znate, ako vam vidite da vam neće prebaciti mašina sama sa zupcima, vi malo je pomognite sa ovim koncima, povlačenjem konaca.
i normalno obratite pažnju na onaj otvor ako ga niste zabilježili. Morate imati otvor. Dođete ovdje gdje ste označili, malo se vratite i nazad, podignete i onda opet nastavite dalje. Tamo gdje ste obilježili i to malo naprijed, malo nazad da osigurate i nastavljate. Sve to ne izgleda dobro, vi možete proći još jednu, to nije problem. Znači, otvor imate i onda ćete fino znači, pokazati kako ćete prebaciti jedno na drugu stranu. A onda ja prošim još jedno. Ovako. Kad ste to fino prošili i s jedne i s druge strane. Sad ovaj dio ovako krenete šap prema sebi. Ovaj dio spojite ovdje gore. Znači ovako. Idete u nakrst. I ovaj dio spojite ovdje, a ovaj drugi, ovaj ide vamo. Ovaj čuvajte i ovaj ide vamo. Nadam se da ste skontali. Znači, da vratimo još jednu šav, okrenite prema sebi i šav ide na duplu stranu, a ovaj dio ide vamo. I onda ćete sad gornji dio sa donjim dijelom spajati. Ovu uvucite unutra, sredinu i ova dva dijela će se spajati. Pazite kad budete sad ovo prišivali da vam ovi unutrašnji ne smetaju. Ovdje je nebitno ćete početi od ćoška, od početka odmah. To nije bitno jer svejedno ćete doći do te strane opet. Znači šijete sad isto rastezljivim bodom. Samo pazite da ovo unutrašnju ne ufatite. Znači ovdje sada šivam sitnim cikcakom. Pa da vam pokažem kako onda idete dalje. Znači u sredinu ste pogurali unutra. Ovdje krenete. Znači nebitno par centimetara
od početka da uhvatite oba dva dijela. Ja ću sitni cikcak na početku, malo naprijed, malo nazad. Dođete do ovdje, znači šijete ovdje dokle možete. Stanete, stavite iglu unutra i sad ovaj dio izvlačite. I nastavljate šivati. Nemojte rastezati. Nastavite. I tako sve u krug. Tako ćete doći do kraja. Ste fino to osjećate konce. Ja ću prošiti ovdje još jednom na jedno mjesto. Nisam izgleda dobro uhvatila. Sada vidite na što to liči. Sad ovdje gdje vam je, gdje ste ostavili prostor otvoren, majicu, kapu izvratite i dobro je rastresite. Nađite ovaj šal gdje vam je i to vam je znači početak kapice ili kapi. Znači za koga je. Dobro je istreste. I sad trebate još ovdje zatvoriti ovu rupu. To možete sa onim ručno, a možete i na mašini. I ja ću to još da prošijem. Ja ću na mašinu i vi možete onda to ostaviti za unutra. Da vam bude. A kapa vam onda izgleda ovako. Vidite se kako je smotana. Ima valove ili kako god i tu imate rupicu i kroz to možete provući kosu kad zavežete rep, a možete i nositi jednostavno ko kapu bez otvora jer se to kako je zavitlano i ne vidi da nema, to jest i ne vidi da ima otvor. Nadam se da se dobro vidi.
Ja nemam koga sad da vam stavi ovo na glavu, da viri kosa, da vidite kako to izgleda. Čerka mi nije tu, inače bi nju uhvatila za žrtvu. Uglavnom, super kapa za 10 minuta. Gotova. Vi možete ovdje, ako hoćete, još podvrnit, a i ne morate, ili prošit još jednom ako je za curice, a i ne morate. To bi vam bila boni ili kapa, kako se već iđe zove, sa otvorom za kosu. Lijep pozdrav, do sljedećeg videa.